Ovdje otvoreno pogledati istini u oči i reći da sa samim projektom Zrin Green je jedinstveni projekt kontinentalnog turizma koji objedinjuje povijest, kulturu, tradiciju, sport i niz vrijednosti koje Zrinska gora i ovaj kraj imaju. Želja organizatora je da pokaže i da otvori Zrinsku goru prema hrvatskoj javnosti i ne samo hrvatskoj javnosti, već i stranim turistima koji će ovdje pokucati na vrata, koji nisu ovdje tako česti gosti. Zahvaljujući organizacijskom odboru, partnerima iz 15 udruga, realizirat će se jedinstveni event u prirodi, nazvali smo ovaj prostor Dolinom zdravlja. Zašto je Dolina zdravlja? Svi oni koji će doći u nedjelju, 30. kolovoza, uvjerit će se u naše riječi i u poziv sa puno opravdanja da nam dođu u susret, jer imamo geslo, zajedno smo Zrin Green. ovo što se danas organizira, svi skupa kao udruge, to je hvale vrijedno. Hvale vrijedno je zato što postoji ovdje jako puno truda, volonterskog rada, ali i u konačnici kada dođe nedjelja sa svim sadržajima moći ćemo vidjeti nešto što ljudi na kraju i očekuju. Povratak ovdje sa sadržajima gdje će biti i prezentacija svih vrijednih ruku koju će manifestirati kroz svoje sadržaje pojedinačno, što znači od športski, kulturni, etno priče i svega ostalog, pa možemo reći i živjeti zdravo u prirodi, gdje ćemo imati čak i savjete liječnika, edukaciju i cijelu priču oko zdravog života. I evo, to je po meni jedna vrsta pokreta u kojem moramo biti dio prirode. Bilo bi stvarno ružno da toga nema. Zato se zahvaljujem posebno našem Slaveku, cijeloj ekipi koji su uspjeli sve skupa nas dovesti ovdje. Postojali su ovdje i ljudi i prije toga koji su vodili na jedan drugi način brigu o ovom dijelu i to je za pohvaliti. Ovo je jedna nadgradnja. Ovo je nešto što svi skupa možemo dati, malo prije gospođa rekla, jednu krasnu predivnu sinergiju. Sinergija koja bi pokazala i pokazuje da ta manifestacija nije manifestacija zbog pojedinaca, nije ni manifestacija ni zbog promocije udruge ili ne daj Bože politike, nego da je to jedan pokazatelj prema lijepoj našoj, da živimo u jednom dijelu Hrvatske koji ponekad je zapušten i napušten i koji trebao bi više, ja bih rekao, interesa i da bi se sama država trebala više organizirati i pokazati da ovaj prostor je zahtjevan u onom dijelu koliko želimo sačuvati ove ljepote. Ovdje otvoreno pogledati istini u oči i reći da sa samim projektom